Dobar dan i dobrodošli na izvanrednu tisku konferenciju Zagrebačke povodom jučerašnje prometne nesreće u Buzinu. Voditelj službe prometne policije Krešimir Mišić. Dobar dan svima. Kao što znate, dana 16.23. godine u 21.50 sati dogodila se dakle prometna nesreća na aveni Dečastava Koljevca na prilaznom kolu kućnog broja 62 na parkiralištu prostoru, kojom prilikom je 20-godišnji vozač upravljao osobnim automobilom marke Mercedes, te je usled neprilagođene brzine kretanja stanju na kolniku i na način da je upravljao vozilo uz protezavanje kotača podižući broj okretaja motora sletio s kolnika u lijevu stranu ceste i tom prilikom udario u tri pješaka koja su se nalazila na otoku s lijeve strane kolnika, koja su zadobila teške tjelesne ozljede. U nastavku kretanja isto vozilo udarilo je osobni automobil BMW crne boje u kojem su se nalazile dvije osobe, a koje su zadobile lake tjelesne ozljede. Dakle, kriminalističko istraživanje ove prometne nesreće još uvijek traje. Nećemo ulaziti u sve detalje samog kriminalističkog istraživanja. Preliminarno možemo reći samo da je preliminarno dakle testiranje počinitelja prometne nesreće utvrđeno da nije zabilježen alkohol, veliko preliminarnog testiranja, a niti droga. Dakle, prilikom isto tako preliminarnog testiranja, međutim, isto vozači su izuzeti uzorci krvi i urina, a analizom krvi i urina će se doći do finalnog zaključka o eventualnoj prisutnosti substancije. Za nas nije bio prije operativno interesantan i imao je određeni prekršaj, međutim nije bio recidivista za nas kao policiju. U smislu samog događaja ja sam evo dužan reći da policija je znala za taj događaj neposredno prije samog događanja prometne nesreće, međutim do dolaska policijskih službenika događaj se prometna nesreća se već dogodila. Dakle, policija inače prati i zna za takva okupljanja. Dakle, ovo nije jedini prostor, parkirni prostor u zonama trgovačkih centara ili u blizini objekata brze prehrane na kojem se okupljaju mladi i drugi koji imaju takav način dakle izlaska u večernjim satima, što je recimo relativno novitet od prije dvije godine od post razloga korone, kada je biti ta praksa se počela širiti na zagrebačkim cestama i što samo po sebi nije problem kao ukrajanje dok nema grubog kršenja prometnih propisa kao što je bilo u ovom slučaju. Kao na mjestu gdje se dogodila ova prometna nesreća, gdje smo sankcionirali 104 vozila po prekršaju tehničke neispravnosti, odnosno zatekli smo vozila koja imaju nadograđene dijelove koji nisu evidentirani u prometnim dozvolama i 104 prekršaja dakle su sankcionirana, a preko 500 vozila je dakle prošlo pregled policije i izvršeni su nadzori i nad vozačima i nad vozilima. Dakle, uporno policija postupa po takvim dojavama, uporno obilazimo takve parkirne prostore i druge površine gdje možemo očekivati zaticanje većeg broja osoba koji su eventualno mogući počinitelji prekršaja, međutim, naravno da nismo uvijek svako vrijeme na svakom mjestu, a evo kako smo rekli, povodom ovih preliminarnih rezultata, dakle, svi smo svjesni da ako osoba ima registrirano vozilo, ako osoba ne ulazimo u ovu prometnu nesreću, međutim, ako vidimo da osoba ima registrirano vozilo, a posebno ima vozačku dozvolu, i ako osoba nije pod utjecajem alkohola ili droge, naravno da policija nema razloga represivno postupati na takvoj osobi skroz dok ona ne počini nešto čime krši prometni propis. Imamo veliki broj, ja to ne bih nazvao događaja, mislim, oni nisu prijavljeni kao nekakvi javni skupovi, to su spontana okupljanja određenog broja osoba koje budu u manjim grupicama, druže se, eventualno nešto pojedu i popiju i u tom smislu svaki dolazak policije zapravo izaziva
situaciju da je red i rad znači, na tom mjestu i zapravo po dolasku policije je rijetko zatečeno kršenje prometa. Evo kažete, samo... da to, kažete da su to spontane okupljanja, mi smo razgovarali i noćas i danas sa ljudima koji tamo rade i žive, kažu da svaki put imaju glavu u torbi, da je svaki petak takva situacija. Zašto policija nije tamo poslala svaki put vozilo, eventualno dogovorila se sa Supernovom da zatvore parking? Kao što sam rekao, ne radi se samo o jednom trgovačkom centru, radi se o gotovo svim trgovačkim centrima u gradu Zagrebu. Kad govorimo i na istoku, i na zapadu grada, i na jugu, i na sjeveru. Dakle, gotovo na svim parkirnim prostorima pojavu okupljanja manjeg ili većeg broja građana, gdje policijski službenici doista obilaze takve parkinge, postupaju i preventivno, ali i represivno, ali kao što sam rekao, sigurno u svakom slučaju ne možemo biti pored svakog vozača u sve vrijeme na svakom mjestu. Dakle, moramo shvatiti da osobna odgovornost pojedinog vozača donosi određene, evo, na kraju i posljedice. Da, kratko prije same ove prometne nesreće zaprimili smo doista dojavu od Supernove, međutim to je bio kratki vremenski period gdje su policijski službenici upućeni naravno na tu lokaciju kao i uvijek, što policijske službenike uputimo na određenu lokaciju, međutim prije njihovog dolaska se dogodila ta prometna nesreća. Dakle, kao što sam rekao, ni preventivno, ni represivno djelovanje. Znači, naše preventivno postupanje, evo samo protekle tako dva tjedna, dakle imamo stalno odgovor preventivne akcije za dani za glavne komponente, imamo znači dva postupanja su jednako važna, imamo preventivno, dakle, preventivno represivno postupanje, vozači koji može biti sa alkohola i neprimjerenim brzinama, neprilagođenim ili nepropisnim svaki vikend, doslovno svaki vikenda, petak, subota, nedjelja i dakle zasigurno policija i preventivno i represivno djeluje na takve vozače, što ne znači da se neće pojaviti vozač koji ne poštuje. A djelujete li preventivno da odete na parkiralište nekog apsolutno trgovačkog centra? Apsolutno, apsolutno, preventivno postupanje. Što vi kad dođete, sve bude okupljanje i mirno. Evo, ja bih vam odgovorio, Policijska uprava Zagrebačka je na web stranicama objavila evo, prije nekoliko minuta i detaljno izvješće o samoj prometnoj nesreći. Evo, ja vas svojim putem i zamoljavam da nakon i ove izjave možete preuzeti, znači, samo priopćenje.